Evo, dobar dan svima. Današnju presicu smo usmjerili prema, dakle, našem veleposlaniku, gospodinu Biščeviću i cijelom problematikom koja je nastala oko njega zbog udara na kojim se našao i razlika zbog čega ne štiti zapravo interese hrvatskog naroda. 30. ožujka, dakle prije mjesec dana, je gospodin Žimanov, koji je predsjednik Demokratskog saveza Hrvata Vojvodine, poslao je pismo našem ministru vanjskih poslova, gospodinu Grliću Radmanu, u kojem je optužio gospodina Biščevića da radi otvoreno protiv interesa hrvatske zajednice u Srbiji i to da radi na rušenju jedinstvenosti, odnosno kohezivnosti, dakle naše manjine u Srbiji. Kritizirao je također i slabu reakciju, dakle, na uvođenje bunjevačkog jezika u Vojvodini, čime Beograd zapravo aktivno radi na slabljenju utjecaja hrvatske zajednice, prije svega u Vojvodini, ali i u Subotici. Nadalje, njemu je dakle, također promatrao i prijetnje smrću koje su bile upućene, dakle, našim Hrvatima u Vojvodini, prije svega gospodinu Žimanovu. I ono što je najgore od svega, dakle ono što je sam gospodin Žimanov rekao, dakle da u godinu i pol dana mandata gospodin Biščević kao veleposlanik Hrvatske u Srbiji nije se našao sa našim predstavnicima, nije održao niti jedan sastanak i nažalost nije nazvao kada su našim Hrvatima u Vojvodini prijetili smrću. Također i preslaba bila reakcija na incident skidanja hrvatske zastave u Srbiji. Ono što je evidentno je da je gospodin Biščević pokupio određene simpatije srbijanske javnosti kada je na rubu suza zahvaljivao za solidarnost nazočnima koji su se okupili zbog potresa u Petrinji i to je pohvalno. Međutim, ta jedna emotivna reakcija, odnosno suživljavanje sa problematikom hrvatskog naroda, odnosno hrvatske manjine, je izostala upravo baš u situacijama gdje se naša hrvatska manjina bori sa velikim otporima od strane Beograda, prije svega sa hrvatskim jezikom koji je najznačajniji simbol, dakle, našeg hrvatskog naroda, odnosno hrvatske manjine koja živi u Vojvodini. Ono što je definitivna činjenica i što karakterizira gospodina Biščevića je takozvana politika nezamjeranja. Dakle, samo da se ne zamjerimo srbijanskim vlastima, dakle, da se glade nekako prividno ti odnosi, međutim, s druge strane, takva politika ne može biti prisutna kada se radi o zaštiti interesa i prava, dakle, naše nacionalne manjine koja je u Srbiji. Ono što definitivno kao klub Mosta, dakle, zahtijevamo je da se hitno povuče, dakle, gospodin Biščević sa svog mandata u Srbiji i da ga se smijeni. I ono što još također zahtijevamo je da naši Hrvati u Srbiji kao nacionalna manjina barem imaju ista prava kao što ima i srpska manjina ovdje u Hrvatskoj. Jer